Dobar dan, poštovani gledatelji. Kako sveučilište u Mostaru gradi moderno i europsko sveučilište, dokaz je i uvođenje sveučilišne iskaznice koja će uključivati e-indeks uz ostale digitalne usluge. Što je sveučilišna iskaznica, a što je e-indeks? Koje prednosti će studenti imati u odnosu na ranije i kada ćemo ih početi koristiti, otkriće nam naši današnji gosti. To su Robert Rozić, voditelj projekta Sveučilišne iskaznice. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam, hvala na pozivu. I Marija Barun, predsjednica studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru. Dobar dan i dobrodošla. Hvala vam i dobrodošla. Evo, ovaj projekt je već odavno najavljen i javnost je već poznato kako Sveučilište u Mostaru ukida klasični oblik indeksa i uvodi sveučilišne iskaznice, odnosno e-indekse. Evo, kako se sve više približavamo ovom projektu, vrijeme i da saznamo još više detalja stoga što je točno sveučilišna iskaznica i na koji način će ona funkcionirati. Tako je, dakle, Sveučilište u Mostaru se već dugo vremena priprema za ovaj projekt. Sveučilišna iskaznica je u stvari sredstvo identifikacije te dokaz pripadnosti zajednice Sveučilišta u Mostaru. Sveučilišnu iskaznicu imat će i studenti i djelatnici sveučilišta kao dokaz povezanosti sa ustanovom Sveučilišta u Mostaru. Prije svega, sveučilišna iskaznica je namijenjena kao zamjena za indeks koji je do sada služio kao sredstvo identifikacije studenta. No, to je već ga je teško nositi, malo je nepraktično, tako da smo uveli sveučilišnu iskaznicu koja je sa svojom korištenjem NFC tehnologije i QR koda koju smo u nju integrirali, otvara mogućnosti za razne druge usluge. Tako je sveučilišna iskaznica standardnih dimenzija, PVC kartica oblika kreditnih kartica i kartica kakve svi danas imamo u svojim novčanicima. Dakle, jednostavno je zanositi. Ona na sebi sadrži sve podatke koje su sredstvo identifikacije njenog vlasnika. To su u stvari slika, ime i prezime, također broj kartice i neke druge identifikacijske oznake, dok unutar sebe ima ugrađeni NFC čip, to je bezkontaktni NFC čip koji čim se jednostavnim skeniranjem može utvrditi kome kartica pripada, a na sebi ima i jedinstveni QR kod čim se skeniranjem otvara web aplikacija koja predstavlja digitalni oblik te iskaznice. Dakle, iskaznicu imamo i u fizičkom i u digitalnom obliku. Sveučilišna iskaznica će znači biti dostupna i u digitalnom obliku, odnosno e-indeks. Što je točno e-indeks i u kakvoj su povezanosti iskaznica i e-indeks? Dakle, skeniranjem tog QR koda na fizičkom obliku sveučilišne kartice otvara se ta web sučelja na kojem se nalazi profil koji u stvari sadrži informacije koje se nalaze i na fizičkoj kartici, a uz to ima i neke dinamičke podatke koje se mogu mijenjati. Dakle, na karticu zapisujemo samo one podatke koje se ne mijenjaju, poput imena i prezimena, slike i tih osnovnih informacija, dok na digitalnom obliku zapisujemo informacije o aktivnosti, o statusu studenta, godine koju pohađate, na kojem je studiju, jer se to može naravno i mijenjati. Dakle, sve one dinamičke podatke stavljamo u digitalni oblik kako bi s njima lakše upravili, ne bi morali ponovno izdavati sveučilišne kartice. Dakle, na tom digitalnom profilu odvojeno različito izgledaju, dakle, profili nastavnika i studenta. Na profilu studenta nalazit će se i poveznica na e-indeks kojim će se otvaranjem e-indeks usluge Sveučilišta u Mostaru koje je razvio Summit, dakle, moći pregledati studentove ocjene po semestrima, po upisu na fakultet, dok se na profilu nastavnika nalazi CV aplikacija koja predstavlja njegovu biografiju. Koje novine i mogućnosti će studentima donijeti sveučilišna iskaznica, a u odnosu na ranije kada su studenti koristili klasični indeks? Dakle, klasični indeks je služio kao sredstvo identifikacije te za upis ocjene. Sada se, dakle, pretvaramo to kao što sam već ranije rekao, neki praktični oblik koji studenti će lakše nositi i pokazati svoju pripadnost sveučilištu i svoj status studenta. Dakle, ona je prije svega pouzdana i praktična za korištenje. Nakon toga student će korištenjem svoje iskaznice imati pristup raznim uslugama e-suma, dakle, poput ovog digitalnog oblika iskaznice, e-indeksa, CV aplikacije profesora i ostalo. Zatim, olakšanje rad na referadama, dakle, nema više donošenja indeksa na referadu, čekanje na upis ocjene dugih redova, nego jednostavnim skeniranjem
jednostavnim skaniranjem NFC koda iskaznice. Djelatnik referade će moći vidjeti, otvaramo sad profil tog studenta na aplikaciji koju je također razvio Summit, aplikaciji za referade gdje može jednostavno izdati neku potvrdu ili slično tomu. Osim toga, studenti, velika prednost je NFC čip koji je ugrađen, koji je pravljen po posljednjem standardu, gdje otvara mogućnosti uvođenja u budućnosti nekih novih tehnologija poput digitalnog potpisa i slično tomu. Velika prednost je i mogućnost integracije sa partnerima poput knjižnica, javnog prevoza, teretana, kina i slično tomu, gdje bi studenti mogli ostvariti razne pogodnosti korištenja svoje studentske kartice, a i partnerima je sigurno u interesu imati bazu od 11-12 tisuća korisnika koji su djelatnici i studenti visokoobrazovnih institucija, kao svoje korisnike. Uz to postoji mogućnost integracije sa studentskim centrom, za menzu i za studentski dom. Umjesto standardne kartice koju oni sada koriste, može se koristiti sveučilišna iskaznica kao koja objedinjuje to ujedno. Evo, Marija, cijela ova inicijativa sa pokretanjem iskaznica i e-indeksa krenula je upravo od studentskog zbora sveučilišta u Mostaru na čelu s vama kao s predsjednicom. Kako je došlo do cijele ove ideje? O ideji za e-indeks se priča se već dug niz godina u studentskom zboru, samo nije nikako došlo do realizacije. Kada sam postala VD predsjednica, odlučili smo realizirati tu ideju. A na ideju je došlo tako što studenti sa sveučilišta u Mostaru komuniciraju sa studentima iz Hrvatske. I oni su nam predložili tu ideju, mi smo predložili našem sveučilištu i evo, ideja se realizirala. Kako su studenti reagirali i prihvatili ovu vijest? Kakve su povratne informacije? Kada je izašla objava da se ukidaju klasični indeksi, da uvodimo e-indekse, reakcije su bile odlične. Studenti su bili oduševljeni idejom, prvenstveno radi toga što ne bi trebali čekati više na referadi u redovima, ne bi morali nositi indeks nigdje sa sobom, tako da ima puno prednosti što se tiče uvođenja e-indeksa. U studente hoće li ove iskaznice biti dostupne i nastavnom osoblju? Naravno, kao što sam već ranije rekao, te iskaznice su ne samo za studente kao dokaz statusa studenta, već i djelatnicima fakulteta koji će na svom digitalnom profilu moći imati CV aplikaciju gdje će imati prikazanu njihovu biografiju, njihove znanstvene radove koje su objavili, projekte na kojima sudjeluju i kolegije koji predaju na sveučilištu. A na koji način je organiziran sami proces izdavanja sveučilišnih iskaznica? Proces izdavanja sveučilišnih iskaznica usko je vezan sa izdavanjem EDUID-a koje studenti trenutno već od ove akademske godine i dobijaju na sveučilištu u Mostaru. Svi studenti posjeduju EDUID kojima se prijavljuju na sve usluge sveučilišta u Mostaru. Imaju jedinstvenu prijavu gdje ne moraju pamtiti razne lozinke po različitim sustavima, nego imaju jedinstvenu prijavu na taj sustav. Oni će na EDUID sustav učitavati svoju sliku kroz koju će algoritam odrediti je li ta slika zadovoljava sve neke parametre poput pozadina bijela, vidi li se lice dovoljno, ima li nekih sjena i ostalo. I nakon tog procesa taj zahtjev za izdavanje sveučilišne iskaznice dolazi na referadu, na aplikaciju koju će imati referade i nakon toga referade odobravaju, nakon što provjere sve podatke koje se u studentu povlače iz već postojećeg sustava ISS-a, informacijskog sustava sveučilišta, nakon što oni odobre tu taj profil, ta iskaznica već postaje dostupna u digitalnom obliku, a zatim se šalje na print kod treće strane koja je zadužena za redovitu nabavu i isporuku tih iskaznica. I nakon što iskaznice dođu na referadu, one se podijele po sastavnicama i koje studenti dobijaju mail, ne moraju ići provjeravati je li mi došao indeks, je li još došla iskaznica, nije, nego će dobiti na svoj službeni mail ranije obavijest da je njihova iskaznica spremna za preuzimanje i zatim će otići na referadu i uz predočenje nekog svog osobnog dokumenta će moći preuzeti svoju sveučilišnu iskaznicu. Evo, u sve ove pogodnosti i olakšice, Marija, uvođenje e-indeksa dolazi svakako do uštede vremena, ali i uštede novca, jer će iskaznice biti besplatne. Pored toga, studentski zbor planira studentima omogućiti još neke dodatne pogodnosti. O čemu je točno riječ? E-iskaznice, točnije e-indeks, služit će za autobusne linije. Neće više biti potrebno nositi klasični indeks.
ušteda vremena u ovako užurbanom studentskom životu, red na referadama. Također, studentski zbor će se zalagati za mnoge druge pogodnosti što se tiče studenata, po uzoru naravno na ostala hrvatska sveučilišta. Sveučilišne iskaznice služit će i kao identifikacijski dokument našeg sveučilišta i izvan naših prostora. Kakve beneficije ćemo imati izvan Bosne i Hercegovine? Tako je. Dakle, pokrenuta inicijativa Europske komisije European Student Card, koja će svim studentima europskih sveučilišta osigurati jednostavnu i sigurnu identifikaciju na svim ostalim visokoobrazovnim institucijama u cijeloj Europi. Dakle, taj projekt do 2025. planira uključiti sva sveučilišta u Europi. Dio je u okviru je Erasmus Plus programa razmjene studenata, koji će bez velike papirologije moći se identificirati na svim ostalim sveučilištima u Europi. Dakle, to je naša sveučilišta je prvo u BiH koji će se priključiti tome programu i već dakle, na našim iskaznicama ćemo imati žig koji će potvrđivati da smo dio europske studentske iskaznice. I evo, na koncu našeg razgovora, ono što studente zasigurno najviše zanima, kada i kako će studenti moći preuzeti svoje sveučilišne iskaznice? Dakle, sveučilišne iskaznice će studenti moći preuzeti početkom akademske godine. Dakle, već od kraja semestra će se moći, ćemo krenuti sa procesom učitavanja slika i potvrde tih podataka koji će se nalaziti na sveučilišnoj iskaznici, a nakon toga student će svoje iskaznice moći preuzeti na referadama po svojim sastavnicama. Također, dakle, Summit je uključio i razne studente u projekte koje se odvijaju u okviru sveučilišta. Dakle, i samom ovom digitalizacijom pripremamo studente za evropskom standardu, dakle posjedovanje MedUID-a i sveučilišne iskaznice, student sveučilišta Mostaru postaju u pravom smislu evropski student. Evo, Marija i Roberta, hvala vam što ste za sveučilišnu televiziju predstavili ovaj projekt koji će, vjerujem, biti na korist kako studentima, tako i nastavnom osoblju i svakako s nestrpljenjem iščekujemo korištenje sveučilišnih iskaznica koji će naše studiranje, ali i rad učiniti još ugodnijima, ali i jednostavnijima. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, hvala na pozornosti. Do iduće emisije, srdačan pozdrav.